Hvala lijepa, drago mi je da sam večeras i ovim povodom ovdje. Ali prije no, što se koncentriram na meritum stvari, na ono zbog čega sam došao, dopustite mi da ipak ispravim jednu omašku u mom predstavljanju. Rekao je moderator da sam profesor Filozofskog fakulteta Sveučilišta Mostar. To nije točno. Ja plaćam penzijsko i socijalno na Ekonomskom fakultetu, a na Filozofskom sam imao nesreću da na nje dolazim i odlazim nekoliko puta do sada. Prvi put početkom 2000-ih, kada sam eliminiran sa tri kolegija na studiju novinarstva, jer je ocjenjeno da nije dobro da hrvatsku mladež odgajam u duhu univerzalnih vrijednosti i profesionalne etike. Prihvatio sam tad svoj križ. Kasnije je na mjesto dekana došla moja asistentica, ona koju sam primio na mjesto mlađeg asistenta. Ona je u međuvremenu brzo napredovala i ponovno mi ponudila angažman, jer je cijenila da je potrebna moja pomoć u Filozofskom fakultetu. A onda, pošto sam prošle godine nešto intenzivnije između od 6. mjeseca kritizirao prvog Hrvata bosansko-hercegovačkih, a i političku filozofiju koju je on personificirao, negdje tamo u 11. mjesecu na sve semestra me pozvala moja bivša asistentica da mi saopći da će mi morati otkazati suradnju jer da je pod velikim pritiskom. I opet iz istih razloga, jer djecu Hrvatsku pumpam univerzalnim vrijednostima. Prihvatio sam, Bože moj, svatko ima svoj križ, sad ja čekam da me ponovo neki drugi dekan ponovo tamo pozove, pa valjda će biti treća sreća. Ali dobro, dakle, još jednom zahvaljujem na pozivu mom dragom prijatelju Petru Jozeliću i dopustite mi da ispričam jednu priču koju sam ispričao i u predgovoru ovoj knjizi, kako su životni putevi naprosto nepredvidivi. Prije nepunih godinu dana, primjerice, ni u snu nisam mogao pomisliti kako bih danima mogao ostajati u steks s kojim sam se potom u cugu družio desetak dana. A dogodilo se. Negdje pred početak ljeta prošle godine, naime, u ovom istom gradu sam se i to stjecanjem okolnosti družio s Petrom Jozelićem. Nije to da kako pretjerano dugo trajalo. Jedno večernje druženje uz čašicu dobre hercegovačke blati. No, bilo je sasvim dovoljno da me taj gospodin ljudski osvoji neposrednošću, iskrenošću, običnom ljudskom toplinom. Ali zašto ne reći i to, naracijom koja je nesvakidašnja i koja tjera na pitanje za ljudi poput njega, unatoč svemu što se posljednjih 20 godina događalo, još uvijek ima. I zbog svega toga nisam ni sekunde dvojio u vezi s pitanjem koje mi je tada upućen. Petar je za tisak pripremao rukopis Plači voljena zemlja i izrazio želju da zbog mojih stavova i javnog djelovanja koje, tako je tada rekao, korespondira s njegovom životnom filozofijom, za isti napišem predgovor. Biće mi zadovoljstvo, uzvratio sam tada, i održah riječ. Predgovor, naime, koji napisah, sastavni je dio knjige koju danas predstavljamo javnosti. Predgovor se napisao nekih pola godine nakon našeg prvog druženja. Zašto sam to učinio? Jednostavno, jer u međuvremenu se nije dogodilo ništa što bi moje obećanje dovelo u pitanje. Dapače, prvi dojam o Jozeliću u međuvremenu se sve više učvršćivao kao moj stav o njemu kao ljudini vrijednoj svake ljudske pažnje prije svega. Teško mi je potom, samo dan prije nego sam Jozelićev rukopis dobio u ruke, bilo i pomisliti
kako bi ovom vrstom teksta mogao biti oduševljen. Neovisno, hoću reći o tome koji za njega kao autor stoji. Zašto? Prohujalih 30 godina naprosto pažnju mi je okupirao potpuno drugi vokabular. Jezik struke, jezik znanstvenih argumenata, najčešće suhoparan, bez emocija, bez unutarnje ljepote i raspjevanosti. Kad čovjek, međutim, zaroni u tu vrstu štiva, brzo se navikne. Petrov pristup mi je u tome i sam pomogao. Uz narativno kazivanje, praćeno masom zapleta, plače bolje na zemlju je tekst, bukvalno izmrežen podacima koji imaju drugu vrstu relevancije, politološke, sociološke, pa ako hoćete i psihološke. Jozalićeva plači voljena zemlja je, ako bi ju se htjelo odrediti u jednoj rečenici, to je već netko rekao, svojevrsni vremeplov, hod kroz život njezina autora. Petrovo kazivanje, naime, počinje s 30. godinama 20. stoljeća, iz vremena njegova najranijeg djetinjstva. I to, pošteno govoreći, na način koji je puno bliži beletristici nego dokumentaristici. Ali i na način koji ne ostavlja bilo kakvu, pod navodnicima, crnu rupu u razumijevanju vremena o kojem govori. Ono što potom vrijedi istaći je iskrenost s kojom svoju životnu ispovijest Petar iznosi. Iskrenost koju bi, nema dvojbe, izbjeglo barem 90% pod navodnici legitimiranih domoljuba. Zašto ovo kažem? Pa jer je recimo da je vođen ideom utilitarizma mogao postupiti suprotno onome što je učinio. Jozelić je naime rođen u obitelji koja je hrvatsku zastavu u Bugaričkom kraju očevi osmjela izvjesiti prije punih 70-ljeća, za Uskrs 41. Potiče Petar potom iz obitelji čiji je pridruženi član bio pripadnik Ustaške narodne službe. Sve je to mogao iskoristiti kako bi se prikazao na način kojem su pribjegli mnogi, kao hrvatski mučenik, čovjek koji je zbog ideje morao prolaziti životnu kalvariju i kojem bi zbog svega toga Hrvatska morala biti zahvalna. I materijalno dakako, mirovinom kako danas pasu i zaslužni i nezaslužni. Ali ne bi Petar bio to što jeste kada bi za ljubav vlastitog čara ignorirao istinu. A ona, ta istina, je puno kompleksnija od vulgarnog pojednostavljivanja koje obilježava posljednjih 20-ak, pa ako hoćete i više godina. Njegove priče još konkretnije ispovijest običnog čovjeka koji je imao sreću ili nesreću, kako god hoćete, da ponikne i odrasta na prostoru koji je specifičan po koje čemu i za kojeg se baš zbog toga radi termin bosanski lonac. Stoga i Petrova životna putanja može zbunjujuće djelovati tek na prvi pogled. Stvarno, međutim, ona je potpuno prirodno postupanje na prostoru ljudske i kulturološke umreženosti kakav Bosna i Hercegovina doista jeste. Rekoh, iz Jozalićeva kazivanja isijava iskrenost kako se rijetko dave sres. Evo nekoliko sekvenci koje je u prilog tome najizornije svjedoči. Spašavao je, recimo, o tome su drugi govorili, Jozalić ustaškog činovnika, ali ni sekunde ne dvoji oko odnosa prema zabludama ustaškog režima. Ili, kritički odnos prema Titu i komunističkom režimu, koji isijava iz Petrova kazivanja, ne priječe ga da prizna i svoju ulogu sve u tom. Da se među inim ispovjedi o vremenu u kojem se i sam isticao kao socijalistički omladinac i u kojem je znao nerijetko povrati nagrade i priznanje. Ne bježi Jozalić od priznavanja pozitivnih emocija s kojima je ispratio raspad Jugoslavije i dočekao hrvatsku državu. No, te emocije mu ne smetaju da prizna i sve dobro koje je u bivšoj državi doživio. Ne priječe ga da prizna i ushićenjem govori o mnogim prijateljevima njima koja je izrađivao od Đerđele do Triglava. Ne priječe mu na koncu navedene emocije da kritici podvrgne ne tako rijetka zastranjivanja u novoj Hrvatskoj, zastranjivanja koja su njemu izazivala nevjerice, nerijetko i razočarenje.
Bosna i Hercegovina je pritome u Jozelićevu ukazivanju posebna priča. I razlog je mog oduševljenja čovjekom kako u prethodnih 20 godina baš često i nisam proživljavao. Na razini gotovo nevjerojatno je recimo zanos s kojim Petar raspreda taj dio svoje životne priče. I gotovo nevjerojatna je ljubav koju prema zemlji svoga rođenja pritome iskazuje. Dojem je zapravo da bez odlaska u nju, u Bosnu i Hercegovinu, čak i u vremenima kada je gorjela uzduž i poprijeko, nerijetko izdržati nije mogao ni mjesec dana, a morao je da bi preživio i da bi vlastu u obitelj održao. No, kao da je sve te godine, da kako, osjećao kako je dio sudbine zemlje njegova podrijetla i u njegovim vlastitim rukama. I kako se nema pravo provlačiti ispod tapi. Emocije kojima oslikava taj dio svoga života u Jozelićevu tekstu su tako snažne da ne štede nikoga. Ni neprijatelje njegove domovine, ali ni prijatelje i suborce s kojima je bio pod istim valjama. Hoće li to prijatelje i zamijeniti? Ne znam. Ali poprilično sam uvjeren kako neposrednost u ukazivanju upućuje na iskrenost. Kao što sam isto tako uvjeren da su dio njegova najdubljeg uvjerenja i sudovi koje ja osobno ne dijelim. No, to je tako barem tako mislim, manje važno od činjenice da su oni dio njega i nisu izrečeni zbog bila čega drugog, zbog osobnog čara ili, ne daj Bože, zbog potrebe za dodvoravanje. I stoga Jozelićevu životnu ispovijest držim pažnje vrijedne, uključujući i one dijelove koje bi mogao netko kvalificirati i na drugi način. Jer i ti dijelovi su samo dio jedne životne priče. A Jozelićevo ukazivanje je prije svega to, ispovijest o vlastnom životu. Ispunjenom, izmreženom, intrigantnom, krajnje zanimljivim. I stoga i ovu prigodu koristim da mu još jednom čestitam. Učinio sam to nekoliko puta u ovakvim sličnim prigodama. A svima i ovdje na predstavljanju prisutnima i Žitedajskoj publici uopće preporučam. Pročitajte Jozelićevu životnu ispovijest, nećete zaželjeti. Dapače. Hvala.